još jedne od zgrada za koje smo dobili izvođača radova, gdje će ubrzo krenuti kroz nekoliko dana i sami konkretni radovi. Sad ćemo biti u fazi pripremnih radova, gdje je naravno dovoz materijala, opreme, priprema gradilišta i svega onoga što treba. Ukupna vrijednost radova na ovom objektu je 4,9 milijuna eura. Tijekom postupka javne nabave tvrtka Hidroregulacija dobila je posao i ona će biti izvođač radova budućeg studentskog doma. Studentski dom je izuzetno važan za razvoj grada Bjelovara. Dugo smo ga čekali, upravo evo putem iz Fonda solidarnosti, gdje je ova zgrada obnovljena konstrukcijski, ali isto tako i preko Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, osigurano je 4,9 milijuna eura da bi se ova zgrada obnovila. Grad Bjelovar će dodatno sa svojim sredstvima uložiti u suradnju sa Bjelovarskim veleučilištem u unutarnje uređenje same zgrade. Ovdje nazočne pozdravljam Zrinko Puharić, dekanicu veleučilišta u Bjelovaru, Zorana Vrhovskog, prodekana za nastavu, Ivana Čuka, predsjednika studentskog zbora veleučilišta u Bjelovaru, ovdje je isto tako i Anita Petrić, predsjednica Hidroregulacije, i Hrvoje Malčić, stručni nadzor M-Plan i isto tako i projektant ove same zgrade. U skoroj budućnosti, nakon što se zgrada celokupno obnovi, postati će studentski dom koji će udomiti 63 studenta u 35 soba. Dom će imati 4 etaže, podrum, prizemlje 2 kata, u prizemlju će biti i prijeko potrebna menza za sve studente, kapaciteta 110 studenata, međutim tu treba naglasiti da će to biti menza koja će opsluživati sve studente na području grada Bjelovara, dakle ono što smo cijelo vrijeme i sanjali, i pripremali se i željno iščekivali, dakle da to bude menza na kojoj će se moći hraniti apsolutno svi studenti koji studiraju na veleučilištu u Bjelovaru. Kao što sam i rekao, prije ovih 4,9 milijuna eura u zgrade uloženo još 1,7 milijuna eura za konstrukcijsku obnovu. Sada kreću ti radovi vrijedni 4,9 milijuna eura za cjelovitu obnovu. Rok završetka je 10 mjeseci. Ulični dio energetske obnove zgrade financira se putem Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, NPOO, a dvorišni dio zgrade iz vlastitih sredstava, što sufinancira grad Bjelovar, to će biti otprilike 15% vrijednosti cijelog projekta. Tako da ovaj dio je 100%, unutarnji dio ćemo mi morati sami, pa na ukupnoj vrijednosti projekta 15% prilike ispada učešće grada Bjelovara. Ali evo, mi ćemo to osigurati kroz naš proračun i nakon toga ono što je najvažnije, da ćemo imati moderno uređeni studentski dom i moderno uređenu i kuhinju za potrebe prehranjivanja svih studenata na području grada Bjelovara. Tako da to je jedan projekt od onih strateških projekata koje smo radili i koje ćemo raditi, za koje su se našla sredstva i konačno ćemo to i završiti i realizirati. Dakle, 10 mjeseci, proljeće sljedeće godine bi trebalo biti rok za završetak ovih radova. I kao što sam rekao jučer na Sokolani, ne vidim razloga zašto bi bilo što kasnilo. Ovdje se radovi, 90% radova se radi unutra, fasada, ovaj vanjski dio, taj dio se može riješiti tijekom nekakvih ljetnih mjeseci. Tako da ja vjerujem da ćemo do sada već imati skele postavljene jedne jedine zgrade. Dobra stvar je evo koji se poklo da je Hidroregulacija izvođač i ove zgrade Vodotehne, ali isto tako i ove opće zgrade. Dakle da ćemo imati jednog izvođača, a mi kao investitor bi trebali biti zadovoljni i ovdje će isto pretpostaviti krenuti prvo je prvo sanacija vlage, hidroizolacija, tako da isto vjerojatno kopanje ovog sa strane, ali ja mislim da kroz nekih mjesec dana otprilike da bi mogla već krenuti i konkretno gore skele na samu zgradu. Ali o tome možda Hrvoje detalji, pa onda na kraju predsjednici veleučilišta. Hrvoje, izvolite.